I činjenica je da naši politički predstavnici u zadnjih 15 godina nisu napravili apsolutno ništa, osim jadikovke da se taj status hrvatskog naroda popravi. Početkom 2000. godina bili smo žrtvom nametnutih amandmana na Ustav od strane visokog predstavnika, bili smo žrtvom hrvatskih političkih satelita koji su pristali na alijansu koja je politički projekt. Politički projekt koji je imao za cilj dekonstituiranje hrvatskog naroda i unitarizaciju Bosne i Hercegovine u smjeru kako Jugoslavija radila prije 20, 30, 40 i više godina i od Sarajeva se želio praviti Beograd. 2011. godine bili smo žrtvom političkog nametanja u vidu platforme. Dok je alijansa bila politički projekt, platforma je bila ekonomski projekt u cilju pozicioniranja političkih parazita na federalni proračun kako bi se isisalo iz proračuna ono malo što je tamo ostalo i kako bi se doveli u situaciju da je danas Federacija Bosne i Hercegovine 5,6 milijardi maraka u dugu. I da je najveći dio toga duga, čine dugoročni krediti prema MMF-u i EBRD-u koji se otplaćuju nakon 25 godina. Dakle, mi smo kreditno zadužili ne svoju djecu, nego djecu naše djece. A plod, to je rezultat rada alijansa i platforme. Sad se vraćam na ono zašto su ovi izbori danas, ove godine, prijelomni povijest. Ukoliko se ponovi neka vrsta mješavina alijanse i platforme, Hrvati će postati manjina. Prije par mjeseci biskupska konferencija je izišla s podatkom da u HNŽ-u je 3000 manje upisane hrvatske djece u školi u odnosu na prije 10 godina. Dakle, 3000 to je praktično jedna osrednja općina. A trend odlaska mlađih ljudi je u porastu. Osobito nakon što je Hrvatska ušla kao punopravna članica Europske unije. Dakle, nama Hrvatima stavljena su pred nas tri velike prepreke. Dakle, ustavna neravnopravnost, nije došlo do izmjena izbornih pravila, nije došlo do izmjena izbornog zakona, nije došlo do izmjena ustava, prema tome postoji vrlo velika vjerojatnost da će nas opet nametati naši politički predstavnici. Druga velika prepreka su naši politički vođe, koji apsolutno ne rade ništa drugo osim jadikovanja, nema apsolutno nikakve vizije, nikakve strategije, nije definiran nikakav minimum načela hrvatskog naroda. Izbori su skoro za manje od tjedan dana, na hrvatskoj političkoj sceni su se iskristalizirali dvije strane. Jedna praktično koja je odustala od hrvatskog naroda, koja svoje glasove traži u bošnjačkom biračkom tijelu i želi biti, budući da nemaju mogućnosti, druge mogućnosti, nekog političkog djelovanja u izvršnoj vlasti, jedini način kako opstati u izvršnoj vlasti je putem nekih novih platformi ili alijansi. I druga strana je ona koja se kreće u tom okviru hrvatskog izbornog legitimiteta, koja tobože nudi hrvatski odgovor, a najveći znak upitnika je baš na njima. Jer nema vizije, nema strategije, nema ciljeva, nisu jasno postavljeni konkretni, realni koraci kako Hrvate izvući iz ustavnopravne neravnopravnosti u odnosu na druga dva naroda u Bosni i Hercegovini. I onaj treći, najveći izazov je međunarodna zajednica i institucija OHR-a koja praktično derogira svaki suverenitet Bosne i Hercegovine, jer OHR praktično je iznad ustava, iznad pravnog sustava Bosne i Hercegovine, može donijeti odluku na koju se nitko ne može žaliti, nitko ne može uložiti prigovor i praktično funkcionira kao diktator u Bosni i Hercegovini. U 99% slučajeva na račun hrvatskog naroda. Dakle, nama su ostavljene dvije opcije. Šuti, trpi, poklopi se i odseli, ili jednostavno nađi nekakav način da se tome odupriš. Eto razloga zašto HRS. Nismo odlučili da nećemo trpiti, a još manje šutiti, što smo pokazali u zadnjih par mjeseci. I prošli smo sve moguće faze koje jedan novi politički projekt može proći. Prvo su nas pozivali po noći, prijetili na poslu našim članovima,
pa onda kad su vidjeli da to ne funkcionira, pokušavali su nas potkupiti, pa kad su vidjeli da to ne funkcionira, nudili su nam kojekakve dogovore, ugovore. Pa ne mogu nas sad uhvatiti ni za glavu, ni za rep. Govore da stoje iza nas nekakvi moćnici, da nas plaćaju, da ne znam ko, budući da oni ne mogu, njima je utopija okupiti ovako mlade ljude, a da nema nekakvog interesa posrijedi. Njima je utopija okupiti ljude u prosjeku od nekih 25 do 30 godina, da im se ne obećava posao, da im se ne obećava i novci, da im se ne obećava nešto drugo. Dakle, utopija im je razmišljati, budući da se radi o tom nekom partijskom i komunističkom mentalitetu naslijeđenim iz prošlih vremena, da neko može razmišljati svojom glavom. Mi smo dokazali djelom da se može. I to je HRS. Dakle, prva stvar za koju ćemo se zalagati, što su i moji prethodnici rekli, jeste ukidanje svih privilegija političkim strankama i politički izabranim dužnosnicima. Zašto? Evo konkretno primjer. U zadnjih ovaj mandat, 4 godine, držat ću se Hrvatskog političkog korpusa. HDZ BiH je primio 6 milijuna maraka proračunskih dotacija. HDZ 1993,2 milijuna maraka proračunskih dotacija. HSP kao treća snaga 932 tisuće maraka proračunskih dotacija. A recimo dvije hrvatske županije, Posavska i HNŽ, nemaju porodiljnih naknada. Zakon o osnovnom obrazovanju jedne i druge županije gdje se mi kandidiramo govori o zakonskom pravu djece za postupno uvođenje besplatnih udžbenika. Svjedoci smo da danas roditelj mora djetetu koje polazi u školu izdvojiti oko 400-500 maraka za školski prilog i školske udžbenike. Ako se dotacijama stranački dodaju iznosi koje politički zabrani zastupnik nosi sa svojim privilegijama, osobito oni koji su profesionalizirali statusa, takvi je 90% u hrvatskom političkom korpusu. Evo mala digresija. Mi smo radili jednu analizu rada hrvatskih zastupnika u ovom prošlom mandatu i u prethodnom mandatu. Pogodite koliko su prijedloga zakonski imali hrvatski zastupnici u Domu naroda, države i federacije i u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine i parlamentu federacije u protekla 2 mandata. Dakle, zakonska prijedloga. Nula. Samo su djelovali amandmanski na tuđe prijedloge. Dakle, nijedan apsolutno zakon nisu predložili. Pa ja ne znam, ja sam navikao na svom poslu, nisam navikao sjedi skrštenih ruku, pa nikoći nisam navikao, ali ne znam od čega sam ja ovako debela ravić mršao. Ja bi makar standardizirao šolje, filđane, što kavu piju tamo, zakon o nekim glupom, nešto bi radio, dakle nula zakona. A svaki naš zastupnik u državnom i federalnom parlamentu je profesionalizirao status, dakle prima u prosjeku 3.500 do 4.000 maraka mjesečnih primanja. Prosjek zasjedanja županijskih skupština u ZHŽ-u i HNŽ-u je 11 sjednica po mandatu. Prevedeno to je nekih CC izišlo sa brojkom 147 sati u godini. Podijelite to je nekih možda 10-20 dana radnih u cijeloj godini. A prosjek primanja pojedinačnog zastupnika je 2.500 do 3.000 maraka. Dakle, samo uštedama koje mi planiramo predložiti osvojenim mandatom u skupštini mogu se pokriti troškovi porodiljnih naknada i troškovi besplatnih udžbenika i opet će ostati dodatnih sredstava za poticaj malom i srednjem poduzetništvu koje smo mi prezentirali u našem gospodarskom programu koji imate, budući da ima neke 40 do 50 strana, možete ga vidjeti na našoj web stranici. HRS je jedini izašao, kao što su moji prethodnici rekli, sa konkretnim prijedlogom ustavnih promjena Bosne i Hercegovine, sa konkretnim prijedlogom reforme HNS-a, sa konkretnim prijedlogom gospodarske reformi u ove dvije županije. Dakle, držimo se onoga da nećemo upirati prstom ni u koga.
niti upiremo prstom mi u koga, ali ćemo glasno i jasno demaskirati svaku društvenu anomaliju koji je plod nerada naših dosadašnjih političkih predstavnika. HRS je uspio balansirati borbu za nacionalne interese i našim prijedlozima smo dokazali da se može boriti za nacionalne interese bez da se jadikuje, bez da se upire prstom u drugog, da se može preuzeti odgovornost za dosadašnje stanje hrvatskog naroda, ali ne zaboraviti običnog čovjeka. Jer, nažalost, mi smo postali društvo političkih i stranačkih kasta i društvo elita, gdje je nemoguće običnom čovjeku dobiti ono ljudsko i osnovno građansko pravo koje mu demokratski sustav omogućuje. Dakle, a to je jednakost sviju pred zakonom i jednaka mogućnost upošljavanja i življenja u okolnostima koji, i u društvu gdje živi. Dakle, primarno načelo djelovanja HRS-a jeste da ćemo ići realno i konkretno sa realno ostvarivim potezima, a obećanja novih radnih mjesta, obećanja kilometara, autocesta, infrastrukture ostavit ćemo drugima. I ko može, i ko pada na te, na ta obećanja, te floskule, ima za koga glasovati. Mi to nećemo i ne želimo. Mi ne ovisimo egzistencijalno o osvojenom i neosvojenom mandatu, nismo opterećeni time, jer naša snaga, kao što Ivan kaže, su naše ideje. Naša snaga su načela za koja se borimo. I to nam niko ne može oteti. Mi možda nemamo novaca za bilborde, za jumbo plakate, za zakup medija, nemamo milijone maraka za zakup prostora u dnevnicima i u dnevnom tisku, ali imamo sadržaje. Imamo mladost, imamo inteligenciju, imamo pamet. I to je naša najjača karta koju, ako ćemo vidjeti šta nam nude ostale stranke, trenutno niko nije prikazao. Jer ja ne vidim da je iko izišao s jasnim i konkretnim programom od HRS-a.